Dobar vam svima, hvala što ste došli na primopredaju dužnosti gradonačelnika. Primopredaju ćemo započeti izvješća o obavljanju poslova iz djelokruga gradonačelnika grada Pula. Molim dosadašnjeg gradonačelnika Filipa Zoričića da novoizabranom gradonačelniku Peđi Grbinu uruči izvješće. Vidim moje samo može nema. Kako će mi posle zvići? A sad se slijedeš tamo jedemo više. Hoćeš? Evo, prije svega hvala vam svima koji ste prisutni. Hvala Filipu na dosadašnjem obnašanju dužnosti gradonačelnika grada Pule i još jednom iskoristit ću priliku da zahvalim svim građankama i građanima našega grada koji su sudjelovali u izbornom procesu i onima naravno koji su mi dali povjerenje, ali isto tako i onima koji nisu. Ovaj grad je grad za sve nas. Ovo je naš grad i u njemu, bez obzira na to od kuda si, čigov si, skud si, kako bi rekli, Puležanci. I tako ćemo se voditi u sljedeće 4 godine. Pred nama je velik posao, neke stvari ćemo nastaviti, druge ćemo naravno i promijeniti, jer čemu bi izbori služili da stvari uvijek ostaju iste. Ali o tome više u razdoblju koje je pred nama. Dobili smo ozbiljan izvještaj, sada ćemo ga pažljivo proučiti. Već sam najavio da sam štreber, tako ću se i ponašati u buduće. I sada bih zamolio Filipa da vam se obrati. Filipe, evo još jedan. Hvala ti. Evo, srdačan pozdrav svima. Najprije zahvaljujem svim sugrađankama i sugrađanima što su došli na izbore, što su donijeli svoj glas. Najprije i nakon toga čestitam gradonačelniku Grbinu, zamjeniku Gordiću, zamjeniku Pavletiću na izboru od srca i srdačno vam čestitam na izbornoj pobjedi. Želim vam da popravite što nije bilo dobro, želim vam da nastavite što je bilo dobro i zasigurno svoju viziju koju imate razvoja Pule, da nju naravno i manifestirate i ostvarite, jer Pula je zaista predivan grad, grad svih nas i to nam je na kraju krajeva i dužnost. Ja sam zahvalan ove 4 godine, to je bila velika čast, jedno veliko nadahnuće meni kao građanin ovog grada koji je došao u Pulu i ostao ovdje, da sam postao gradonačelnik Pule i evo zaista mogu s ponosom reći da sam iznimno zahvalan svima na ove 4 godine, vama medijima na prisutnosti i aktivnostima što ste me tjerali kritikama i u pogon, također i građanima. Još jedan put iskrene čestitke gradonačelniku Grbinu, zamjeniku, njegovom timu i kolegi Pavletiću, želim vam sve srca zaista da svaki dan proživljavate kako vi sanjate i kako želite da grad bude i vjerujem da ćemo zaista i nadalje dobro surađivati i da grad dalje nastavlja dobrim svojim putem, ima veliku priliku, inače se ona iskoristiti. Evo, hvala svima i još jedan put. Hvala.